Sve postrojbe Hrvatskog vijeća obrane koje su djelovale na području Srednje Bosne bile su u sastavu zbornog područja Vitez. Utemeljene u Busovači 27. veljače godine 1992. Hrabri hrvatski branitelji branili su i obranili oko 140 tisuća Hrvata Srednje Bosne, prvo od Srpske, a poslije od vojske Armije Republike BiH. Dan je ovo kada Hrvati Središnje Bosne obilježavaju sjećanje na sve ono kroz što su prošli u Domovinskom ratu, ali i kada se s ponosom prisjećaju svojih heroja i vitezova koji su poginuli za slobodu svoga naroda. Zborno područje Vitez je kroz svoje postrojbe, kroz svoju organizaciju i kroz svoje zapovijedanje i vođenje tijekom Domovinskog rata dalo izuzetan doprinos u obrani prostora Središnje Bosne ili obrani Bosne i Hercegovine. I evo, nažalost, je li preko 3000 poginulih, preko 7000 ranjenih, je li i umrlih poslije Domovinskog rata pripadnika Hrvatskog vijeća obrane postrojbi zbornog područja Vitez, govori o žrtvi i stradanju i onom doprinosu koji su dali pripadnici zbornog područja Vitez za obranu hrvatskog naroda, ali ponovo govorim i za obranu Bosne i Hercegovine. Bila su to slavna i teška vremena, a samo zahvaljujući dobroj organizaciji i hrabrosti hrvatskih branitelja, Hrvati su opstali u Srednjoj Bosni. Branitelji su danas okupljeni kroz udruge Domovinskog rata i čuvaju od zaborava važne obljetnice iz novije hrvatske povijesti. Kad vidite u svijetu koliko ratišta ima, to nas sve podsjeća na 90. godine, poglavito 92., 93. do 95. a 93. i 94. ovdje na prostoru Središnje Bosne je bila strahota. Vraća se to sve kada se sjetimo da je u tome vremenu skoro 3000 branitelja poginulo, preko 7000 ranjeno, 75000 protjerano i nažalost 138 djece na prostoru zbornog područja je ubijeno. Brojna izaslanstva danas su kod spomen obilježja u Vitezu položila cvijeće i upalila svijeće. Odajući počast svim onima koji su dali svoje živote u okviru zbornog područja, svjesni smo koliko je se jako važno organizirati, dobro organizirati kako bi u najtežim vremenima smo uspjeli zaštiti svoje domove, živote mnogih onih koji su živjeli na području Središnje Bosne. To je pouka svima nama da u svim vremenima, i kad su teška i manje teška, da treba biti organizirani, uvažavati sustavi, svi dati maksimalan doprinos koliko je to moguće, a hvala Bogu više ne treba davati živote, treba samo dati doprinos tamo gdje radimo i pomoći i uvažavati sve one koji su, da kažemo, na udaru svih vjetrometina, događanja i u sadašnjem vremenu, a zasigurno nikad ne prestaje borba za slobodu i demokraciju. Prije polaganja vijenaca u tamošnjoj župnoj crkvi Svetog Juraja služena je sveta misa zadušnica za sve poginule i umrle hrvatske branitelje, koju je predvodio viteški župni vikar fra Mile Beljo.